Naš novi sugovornik na pripremama u Rovinju je Petar Bočkaj. Petre, pripreme su pri kraju. Kako se osjećaš? Jesu li noge već polako teške? Tako je, pripreme su pri kraju. Noge su dosta teške, naporno radimo i imamo još par treninga za odraditi ovdje i da se sretno vratimo za Zagreb. Ti si u Dinamo stigao prije točno godinu dana, jednogodišnji period, nekako onako idealno razdoblje za osvrt u plavom dresu do sada. Kakva su tvoja iskustva u hrvatskom prvaku? Pa gledajte, dobro ste rekli, prvaku, postao sam po prvi puta u životu i prvak i osvojio trofej, to jest dva trofeja u manje od mjesec dana, tako da sigurno da mogu biti zadovoljan i samo treba tako nastaviti. Petre, ti si kao dječak počeo trenirati u rodnom kraju, u Zagorcu. Malo nam opiši svoje nogometne početke i svoj prvi dolazak u Dinamo. Prvi put si na Maksimir preselio kao tinejdžer, zadržao si se nešto više od 2 godine i onda si okolnim putem se ponovno vratio. Kako je bilo to iskustvo u mladosti? Pa tako je, bio sam u Zagorcu, počeo karijeru i proveo jako dugo godina. Puno vremena sam proveo u Zagorcu i poslije toga na nekom turniru me Dinamo pozvao da li bi došao u Dinamo i tad smo se dogovorili da ću doći u Dinamo, a poslije Dinama sam otišao u Maksimir kao junior igrati seniorsku ligu, treću ligu, i poslije Maksimira u Inter, poslije Intera Lokomotiva me kupila, poslije Lokomotive kupio me Osijek i eto opet u Dinamo nakon 10 godina. Pripreme u Rovinju, Petre, kako se osjećate, kako ste zadovoljni smještajem, okruženjem? Prvih tjedan dana sunca uopće nije bilo, evo danas je konačno malo provirilo. Pa sigurno da smo zadovoljni zato jer imamo odlične uvjete za rad, odličan hotel, hrana i sve ostalo je na nivou kako bi trebalo biti, ali vrijeme je stvarno dobro. Nije bilo sunca, ali nije bilo ni neke prevelike zime, pa smo mogli raditi, ajmo reći, u nekom drugačijem okruženju nego što smo do sada radili i vremenu, tako da to je to. Tvoj cimer je Daniel Štefulj. Kako se slažete, koje su njegove najveće vrline? Ima li nekih mana, ima li nečega oko čega se ne slažete? Pa prvo ću krenuti od toga, slažemo se u apsolutno svemu i nemamo nikakve razmirice u tome, a vrline su sigurno da je prilagodljiv i da se jako brzo dogovorimo sve i uz to je pedantan i uredan je. To ti sve odgovara. Tako je. U slobodno vrijeme čujemo da imaš jako puno hobija, igraš stolni tenis, igraš PlayStation, kartaš, belum. Što je tvoj omiljen hobi? Pa ne znam, nekako najviše vremena provodimo na PlayStationu sad kad smo na pripremama, ali ni ovo ostalo nije za odbaciti, malo za skratiti vrijeme i podružiti se sa kolegama. Kad sa kolegama igraš PlayStation, kad igraš sa kolegama belu ili stolni tenis, pobjeđuješ li ili gubiš, što je češći slučaj? Pa jučer sam igrao PlayStation i pobjedio sam, ajmo reći. Makar je bilo jako tjesno sa Bulatom. O kojoj igri se radilo? O FIFA. Igramo FIFA 23. Bilo je jako tjesno i onda zadnju smo rekli da ko pobjedi, taj je pobjednik, i pobjedio sam i lijepo je išao spavati. Tako da, a bela, to je karta, tako da dobri smo Štefulj i ja, naravno, kartamo i Menalo i Špikić, isto tjesno je, tu je negdje nerješeno, ajmo reći. Nerješeno. Kako ocjenjuješ Dinamo u jesen, odnosno prvi dio sezone? Vodeća ste momčad u HNL-u, skupili ste jedno neprocjenjivo iskustvo u Europi igrajući Ligu prvaka. Što je za tebe bilo dobro, a što nije bilo toliko dobro, odnosno na čemu se još može poraditi? Za mene je bila odlična jesen, pošto sam debitirao u Ligi prvaka, zabio sam u kvalifikacijama za Ligu prvaka, tako da tu po tom pitanju sam jako sretan, a po drugom pitanju,
a to je početak sezone. Za sebe osobno nisam baš zadovoljan kako sam ušao u sezonu, ali kako je sezona odmicala, tako sam ja dolazio na svoje i postajao sve bolje i bolje. Sad si nas podsjetio na onaj pogodak kojim si u stvari riješio Dinamo ulazak u Ligu prvaka protiv Bode Glimta na prepunom Maksimiru. Kakav je bio osjećaj? Pa neprocjenjiv jednostavno, to sam već rekao i ponovio 100 puta da to se ne može ni riječima opisati, tako da stvarno nešto najveće što sam mogao zamišljati u nogometnom smislu, tada se moglo to dogoditi. Nastavak sezone je jako blizu, koga vidiš kao najveće konkurente Dinamo za naslov prvaka? Hajduk i Osijek drže drugo i treće mjesto, tko je veća prijetnja po tebi? Pa ne znam, Hajduk je jako dobra ekipa i pokazali su se, kako je trener rekao, vjernim pratiteljima, ali Dinamo je trenutno na prvom mjestu i nadamo se da ćemo ostati tu, a tko će biti drugi ili treći, nije naše pitanje, niti se zamaramo time. Imali ste jako dugačku pauzu zbog ovog svjetskog prvenstva u Kataru, prvi put se održalo u zimi, kako si ti provodio slobodno vrijeme, što si radio? Pa bio sam na operaciji, odmah nakon zadnjeg kola, nakon 2 dana sam otišao na operaciju. Operirao me klupski doktor. Imao sam neku cistu na stopalu koja me jako boljela, pa sam morao to srediti kako bih ušao u pripreme i u nastavak sezone kako spada, i to sam uspio riješiti i sad sam u trenažnom procesu od prvog dana. Što se tiče tvoje pozicije, ti si baš poput Roberta Ljubičića, onako jedan polivalentan nogometaš, možeš pokriti više pozicija, možeš odigrati i beka na jednoj i na drugoj strani i krilo na jednoj i na drugoj strani. Gdje se ti osobno najugodnije osjećaš? Pa gledajte, kroz cijelu karijeru sam igrao i krilo i beka i veznog, tako da sve utakmice koje sam odigrao sam se, ajmo reći, šaltao po tim pozicijama i davao sam maksimum. A sada najviše i najdraže mi je bilo igrati krilo, zato jer se igra prema naprijed i naravno bliže sam golu. Petre, prije par dana ste ostali bez jednog vrlo važnog igrača u slačionici. Mislav Oršić igrat će Premier Ligu od ove zime. Što ste mu rekli, kako ste se pozdravili s njime? Pa čuli smo se, osobno ja sam mu rekao da je to zaslužio i da neka samo tako nastavi dalje, zato jer on je takav igrač, uvijek daje maksimum i stvarno je zaslužio i neka je otišao, i želimo mu svi skupa, svi sreću i da zabija još više nego što je kod nas zabija. Ti imaš 2 sina, kako čujemo, jedan je vrlo talentiran, povukao je dakle očeve gene, kako za sad teče njegov nogometni put, ima li on opasnu ljevicu poput tebe? Pa mogu vam reći da ima, trenira u ŠN Maksimiru, tako da trenira, vidjet ćemo šta će biti od njega, ali za sada je jako dobar i nadam se da će tako i ostati, ali drugi mali sin isto tako ima svoje prednosti. Za kraj, Petre, koja su tvoja očekivanja i od nastavka sezone, ali i općenito o tvojoj nogometnoj karijeri? Pa sigurno da nastavak sezone nam donosi nove teške utakmice u kojima ćemo morati dati maksimum i ostati na toj bodovnoj razlici, ajmo reći, koju smo ostvarili u prvom dijelu polusezone, tako da nadamo se da ćemo ostati prvi, da ćemo uzeti opet taj trofej i sad smo u igri kupa još, tako da nadamo se da ćemo osvojiti sve i biti svi sretni. Petre, puno ti hvala na razgovoru i sretno u nastavku sezone. Hvala vam.